Sustav upozorenja pri izlasku iz prometnog traka služi se posebnim kamerama i upozorava vas ako nehotično prijeđete preko isprekidane ili pune crte prometnog traka bez uključivanja pokazivača smjera. Upozorenje primate u obliku zvučnog upozorenja i indikator prelaska crte prometnog traka mijenja se u crveno na instrumentnoj ploči. Sustav je aktivan iznad 70 km na sat i ako se detektira razilna crta. Funkcija se aktivira na višefunkcijskom zaslonu.